Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Hrana, piće, pelene, banane, pasta za zube, popis se nastavlja, a sve će to prema najavama od 1. ožujka biti još skuplje. Istaknuli su to vodeći hrvatski dobavljači, pritom su, kažu, nemoćni, jer cijene dižu strani dobavljači. Iz Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja ističu kako osnove za rast cijena u ovom trenutku nema. Slažu se i sindikati, te novi inflatorni val pripisuju želji za nadoknadom smanjenih prihoda u proteklom razdoblju. Stoga građane pozivaju na smanjenu potrošnju. Tako da je sad prigoda da se pošalje poruka i svima tima koji dižu cijene, a rekao bih i njihovim distributerima koji su i ovih minulih godina pa i ove isto tako izdašno zarađivali na svem onome što su plasirali na hrvatsko tržište, da se suspregnu svi skupa, malo jedni, malo drugi, i da se te cijene ne korigiraju ili barem ne tako izdašno kako se najavljuje, a u ovom trenutku apsolutno čak nema nekakve ozbiljne potrebe za bilo čime, a ako to ne učine, da građani doslovno kažu u redu, je sad od njih nećemo kupovati, pa ćemo kupovati više domaćih, kupovat ćemo više od onih koji cijene nisu digli i na taj način zapravo pomoći i domaćoj proizvodnji, rekao bih i očuvanju domaćih radnih mjesta i mogućnostima da se i domaće plaće kod takvih proizvođača i dignu. Jedan od problema koji su stručnjaci u Zavodu za javno zdravstvo uočili je konzumiranje nikotinskih proizvoda među mladima. Prema zadnje provedenim anketama, ovisno o dobi i spolu, cigarete je u zadnjih 30 dana konzumiralo od 17 do 20% učenika. Novi je trend među mladima i upotreba e-cigareta. 13% učenika u dobi od 16 godina reklo je da je konzumiralo te cigarete u zadnjih 30 dana. Tako je prema posljednjim podacima Hrvatska među prve tri zemlje u EU što se tiče pušenja mladih do 18 godina. Duhan je, znači, teška i opasna ovisnost zbog toga što ima vrlo jak ovisnički potencijal. Osobe koje počnu konzumirati duhanske proizvode već nakon nekoliko tjedana postaju ovisne o njima. Kada je riječ o mladim ljudima, to vrijeme se još više skraćuje. Znači, nama je nekako cilj da kroz ovakve akcije, znači obilježavanje i Hrvatskog dana bez duhanskog dima i Svjetskog dana nepušenja 31. svibnja, da probamo doprijeti, znači, mladih ljudi i da im osvijestimo biti koliko taj duhan može biti potencijalno štetan za njih, na koji način im sve može ugroziti zdravlje i koje sve posljedice, znači, može za sobom vući. Tradicionalna 56. revija Mladost i ljepota Slavonije i ove godine u Starim Ikanovcima otkrila svo bogatstvo folklorne baštine i narodnog ruha. Stručnjaci su etnolozi birali najljepšu snašu, djevojku i momka u slavonskoj narodnoj nošnji, a u konkurenciji djevojaka pobjedila je Marija Rubilović iz Sibinja u svadbenoj šlinganoj nošnji mladenke iz Gornjih Andrijevaca iz 1935. godine. Znači, ja sam se obukla u bijelinu koja je original iz sela Gornjih Andrijevaca i to prva nošnja koja je šlingana mašinski i baš je po tome i posebna, pa sam, evo, zbog te njene jednostavnošću i ljepote baš odlučila da to obučem. Malo onako sam u sebi osjećala da ću možda nešto osvojiti zato što baš mislim da znam nositi tu nošnju i znam ju dobro prikazati. I naravno, rekla sam im neke stvari koje vjerovatno nikad nisu čuli ili pa vjerovatno ne, to je da sam se sama nacoknala, kao evo sad što je primjer na sebi, a i sama na sebi sam splela kiku od svoje kose i to vjerovatno nikad niko nije napravio, barem ja nisam tako čula, i onda kad sam im to sve nekako predočila o toj predivnoj nošnji, o svojoj glavi, o svom tom svom znanju, o običajima, mislim da sam ih oborila s nogu. Ove zime bilo je prometno u Mladincu iz Gornje Vrbe u igračkom dijelu. Naime, otišlo je 8, a došlo je 11 novih igrača, uglavnom mladih željnih afirmacije u trećoj ligi Istok. Podsjetimo da se momčad koju je do zime vodio trener Robert Duj, s kojom i dalje nastavlja rad, nalazi na pretposljednjoj 15. poziciji s 12 bodova, koliko ima i 14. Darda, a baš ta pozicija jamči ostanak u ligi. Iza njih 3 boda zaostaje posljednje plasirano Đakovo Croatia,
koje se ove godine, odnosno ove zime, poprilično pojačala, tako da će biti zanimljivo pratiti borbu za ostanak i koja će dva kluba ispasti iz lige. S radom je trener Robert Dujić počeo 16. siječnja i u trenažnom procesu imao je 24 igrača, dok su odigrane tri utakmice u kojima su po 5-2 pobijedili Sibinsku Mladost i Juniore Marsonije, dok je s Amaterom odigrano bez golova 0-0. Osim novih igrača u Mladincu iz Gornje Vrbe, ove zime došlo je do promjene predsjednika. Tako je sada na ovoj funkciji dosadašnji predsjednik Nogometne akademije Nopolegen iz Gornje Vrbe, Bruno Lucić, koji je i bivši igrač ovog kluba. Primarni je cilj opstanak, dakako ako smo već ušli u taj rang, voli bi ostati. Evo ja, meni je drago vidjeti neke primjere naših tu klubova koji već dugo godine igraju ovaj rang. Ako smo već tu, idemo se probati izboriti da ostanemo, naravno. Za sada smo se okrenuli, moja neka filozofija početna je dvije skupine ljudi, to je prva skupina su domaći igrači, druga mladi igrači, plus neka dva, tri pojačanja prava uvijek sa strane i mislim da na tim nekim temeljima klub može graditi neku budućnost dalje. Sunčano vrijeme s promjenjivom naoblakom te uglavnom suho, zapuhat će umjeren do jak jugozapadnjak. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 11 do 16 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.